Poštovani gledatelji, dobrodošli u dnevnu dozu odvajanja u kojoj smo se bavili brojnim aktivnostima i ciljevima projekta Grada Karlovca Pametno odloži, bolji Karlovac složi, koji evo sada ulazi u završnu fazu. Stoga mi je čast i zadovoljstvo danas pozdraviti u studiju gradonačelnika Grada Karlovca Damira Mandića, s kojim ćemo se osvrnuti na cijeli projekt i općenito gospodarenje otpadom Grada Karlovca. Gradonačelniče, dobrodošli. Hvala na pozivu. Evo, mislim da je nekako kraj provođenja projekta, pa nekako mi se čini da je možda i taj trenutak da zaokružimo cijelu tu našu priču u 2019. godini, s tim da, bez obzira što je kraj projekta, u stvari tek sad počinje. Evo, samo za početak pogledajmo prilog da se malo prisjetimo nekih aktivnosti. Pametno odloži, bolji Karlovac složi, jednogodišnji je projekt Grada Karlovca, čija je svrha bila prvenstveno edukacija i podizanje svijesti o odgovornom postupanju s otpadom. Brojne i različite aktivnosti poput javnih tribina, radionica za djecu i odrasle, televizijskih i radijskih emisija, ovu su svrhu obrađivale kroz 4 osnovne teme: sprečavanje nastanka otpada, odvojeno prikupljanje otpada, kućno kompostiranje i ponovno upotrebu predmeta. Kod sprečavanja nastanka otpada bitna je dobra organizacija i planiranje, osobito kupovine, ukoliko želimo spriječiti nastanak gomile nepotrebnih stvari u kućanstvu, a tu je onda i ambalaža od svih tih stvari. Odvajanje otpada je zapravo u domu vrlo jednostavno u smislu ako prihvatite činjenicu da to ne smije i ne mora biti ogromna količina. Dakle, naravno, ako ste se našli u situaciji da se toga već nakupilo, morat ćete utrošiti malo više vremena i odrediti fizički prostor gdje će to biti, ja to zovem zapravo mali kućni reciklažni centar. Međutim, nužno je uz to vezati ono što će to uzrokovati i dalje. Da li će to biti, dakle, jedna razumna količina koju će se moći kontinuirano iznositi iz kuće ili će to stalno biti borba sa nekakvim volumenom koji zapravo ne možete u prostor uklopiti, što znači da zapravo morate promisliti o načinu na koji vaše stvari ulaze u kuću. Ako se radi o standardnim, dakle, kategorijama, vrstama stvari za reciklažu, dakle staklo, plastika, metal ili papir, to je zapravo velika većina robe široke potrošnje koju svi kupujemo, moramo jesti, moramo se odjevati, međutim ne moramo kupovati možda sve u plastičnim bocama ili možda ima barem dvije kategorije stvari ili namirnica koje kupujete a koje možete potpuno eliminirati. Kako bi spriječili preveliki nastanak otpada, najbitnije je oduprijeti se marketinškim trikovima i nepotrebnoj kupovini, ističe Tamara Kajari. Ključna stvar u gospodarenju otpadom je razdvajanje otpada. O ovoj temi u sklopu projekta održan je čitav niz radionica na kojima se moglo puno naučiti, maleni kroz igru. Što si ti imala, koje si listiće izvukla i kamo si ih onda reciklirala? Imali ste jednu zanimljivu igru? Imala sam hranu i plastične boce. I reci, kako ti se svidjela ova igra na kraju radionice? Dobro. Uh-huh. Što si naučio? Gdje se baca koje smeće? Ja sam imao vrećice od kartona i to ide u plavu. Uh-huh. Znači, karton i papir idu u plavu. A jel znaš možda gdje se baca plastika? Plastika. Plastične boce, u koju boju kante? U žutu? Da. Dobro, jesi možda zapamtio neku drugu vrstu otpada gdje se baca? Metal ide u sivu. Velika količina miješanog komunalnog otpada govori da iako znamo što treba, to ne činimo. Zašto? Mišljenja su podijeljena. Odvajate li otpad i što mislite o tome? Pa ja odvajam, ne mogu reći da baš odvajam sve, ali odvajam uglavnom papire, staklo i tako. Jesu li vam kontejneri za odvajanje pristupačni, dostupni? Pa nisu kako... mi baš blizu. Da vam pravo kažem, idemo susjednu zgradu. Evo. Što vas motivira? Što me motivira? Pa čistoća, Bože dragi, na svakom koraku. Smrdi, smeća ima i svega, evo. Što biste poručili onima kojima se to ne da, koji to sve bacaju sve zajedno, pa kud puklo da puklo? Ja bi poručila da razmisle malo o tome, znate, jer nam je svima u interesu da nam je čisti ovaj okoliš.
Da kontejnera ima više i da su bliže, svi bi više razvrstavali, smatraju neki građani. Neki misle da još uvijek o ovoj temi ne znamo dovoljno i da je potrebno još više edukacije. Neki da treba vremena. Svi se uglavnom slažu da trebamo odvajati i da možemo i moramo biti bolji u tome. Najstariji način recikliranja otpada je kompostiranje. Radi se o postupku biološke razgradnje organskih materijala, čime se biološki otpad smanjuje, a kao rezultat toga nastaje kompost koji sadrži humus i druge hranjive tvari. Bez obzira kakve uvjete imali, uz malo truda i dobre volje, svatko može kompostirati. Kompostiranje je izuzetno vrijedno, osobito bio otpad. Znači, bio otpad zapravo čini većinu kućanskog otpada. U većini kućanstva zauzima preko 35% ukupnog otpada koje se proizvede u kućanstvu i zbog toga izuzetno vrijedno, jer to je ono što smo mi zapravo pokušavali kroz ovaj projekt Zemlja je zlato koji smo provodili prije nekoliko godina naglasiti. Upravo korištenje tih gujavica je izuzetno korisno jer humus koji se dobiva u takvom procesu kompostiranja je izuzetno vrijedan i bogat hranjivim mineralima, odnosno tvarima koje pomažu u nekakvom vrtlarstvu ili u nekakvom uzgoju ukrasnog bilja, zaštitskog bilja, što god, da to bilje bude kvalitetnije. I znači, to je onaj humus koji je najkvalitetniji mogući koji možemo dobiti upravo pomoću kalifornijskih glista. I to je ono što trenutno najviše pokušavamo popularizirati. Otpad koji imamo u kućanstvu ne treba gledati kao otpad, već kao nešto potencijalno vrijedno. Kompostiranjem doprinosimo cjelokupnoj zaštiti okoliša i održivom pristupu života općenito. U sklopu projekta organizirana je i izložba u prostoru Galerije Zilik na kojoj su predstavljeni radovi učenika osnovnih škola s područja grada Karlovca. Posebnost je u tome što su oni nastali od otpada. Predmeti su vrlo interesantni, neki se mogu koristiti za neku novu uporabu, neki su više kao neka umjetnička djela, kao na primjer ova instalacija ruže koja ima puno različitih vrsta prethodno korištenog materijala. Ovdje vidimo jedan robot koji je vrlo štosno osmišljen i ono što bi ja reći da je najbitnije, a to je da smo u djece potaknuli taj način razmišljanja da se od nečega što bi možda bacili u kantu za smeće može napraviti neki novi uporabni predmet, i mislim da smo postigli putem svih tih radionica pozitivne rezultate. Osim brojnih umjetničkih instalacija, uvjerili smo se da djeca itekako imaju smisla i za praktično, te su izradili čitav niz predmeta koji bi lako mogli naći svoju upotrebu. Projektom su bile predviđene i 4 javne tribine vezane uz 4 glavne teme. Na posljednjoj je o ponovnoj upotrebi predmeta govorio Marko Košak iz Zelene akcije iz Zagreba. Evo, danas smo iznijeli priču o ponovnoj uporabi koja je jedna od prioriteta u gospodarenju otpadom. Predstavljeno je na koji način građani mogu sami spriječiti nastanak otpada uopće i ponovno ga uporabiti. I to ponovna uporaba tekstila, papira, plastike, glomaznog otpada, različite vrste od namještaja itd. A sa druge strane, predstavljeno je šta bi grad Karlovac, odnosno komunalno poduzeće, mogli učiniti kako bi se smanjila količina smeća na odlagalištu, odnosno povećala količina ponovno upotrebljenih predmeta. Projekt Pametno odloži, bolji Karlovac složi obuhvatio je brojne aktivnosti namijenjene edukaciji svih kategorija građana te podizanju svijesti o važnosti odgovornog postupanja s otpadom. Radi se o jedinstvenom projektu po pitanju edukacije za koji je grad povukao 1.200.000 kuna, od čega je Europska unija sufinancirala 85%. Evo, gradonačelniče, prilika za osvrnuti se na cijeli projekt. Prije svega, koja je bila njegova osnovna svrha i na koji način ste ju ostvarivali? Pa znači, Pamet odloži, bolji Karlovac složi je edukativni, informativni projekt za sve uzraste i za sve naše građane, a vezan je uz novi zakon o gospodarenju otpadom, odnosno uredbe koje su u međuvremenu došle i stupile na snagu. Cilj je bio vrlo jednostavan, sve nas osvijestiti na koji način i kako gospodariti otpadom. Ono što nam je svima jasno, trenutno stanje je da mi u stvari stvaramo otpad i onda ga negdje odlažemo. Jel? U ovom slučaju to je Ilovac.
Netko će reći da ovo sve što se događa danas u Hrvatskoj vezano s gospodarenje otpadom je posljedica ulaska Hrvatske u Europsku uniju, što je istina. Znači, to je tako jer direktive Europske unije od nas kao države traže potpuno jedan novi pristup. Ali isto tako mislim da je važno napomenuti da sve to što se događa i promjena zakonske regulative i te nove uredbe, odnosno ta potreba da mi mijenjamo kao građani svoju svijest oko otpada, je u stvari nešto što je zalog i za sadašnjost, ali i za budućnost. Tako da mi smo projekti zamislili u tom dijelu da na neki način svima nama posvijestimo i osvijestimo da otpad sam po sebi, jeli, može biti i nešto korisno u konačnici, ali da mijenjamo tu svijest da se s otpadom može gospodariti. Naravno da nije moguće, odnosno iluzija očekivati da ćemo mi sad sve iskoristiti od otpada, to je nemoguće, ali isto tako je činjenica da 2019. godine u 21. stoljeću mi definitivno moramo uhvatiti i kao država, onda i kao grad, taj jedan, ja ću reći, vlak koji u stvari promišlja, globalno promišlja i o prirodi, o okolišu, u stvari razvijamo tu ekološku svijest i na taj način ćemo se pridružiti onom, ja ću to tako reći, razvijenom svijetu za kojeg mi smatramo da mu pripadamo. Upravo na tom podizanju svijesti, na edukaciji je sve bilo zapravo vezano za ovaj projekt. Njegova vrijednost je i dosta velika, za to ste dobili sufinanciranje od Europske unije, pa evo u kojem iznosu? Pa evo, projekt sam po sebi je, naravno, sama ideja kao ideja, odnosno svi ti sadržaji su, moram to reći, posljedica naše karlovačke pameti, znači zaposlenika gradske uprave i gradske tvrtke Čistoća u jednom zaista, ja ću reći, dobrom momentu, odnosno elementu suradnje. Ono što je nama bilo važno da je projekt zaista dosta kvalitetan i uspjeli smo povući europske novce za provedbu projekta, odnosno realizaciju. Ukupna vrijednost je skoro 1.200.000 kuna. Nas kao grad je koštao minimalno. Od tih 1.200.000 kuna čak smo uspjeli iz Ministarstva regionalnog nekih 150 povući za sufinanciranje. Tako da tu negdje je isto tako sama ideja, odnosno sam projekt je, kako je zamišljen, pokazao se više nego dobar. Financijski kažem, nevjerojatno je da nismo morali gotovo ništa vlastitih sredstava uložiti. To obično je problem gradovima kad ono dobiju 85%, ali od nekakvog velikog iznosa 15% je dosta. Je. I to je u biti nama na neki način bilo izazovno da upravo tu malo se potrudimo i mislim da je to jako, jako dobro odrađeno. Naravno, sam projekt se sastoji unutar raznih načina komunikacije vezano za odlaganje otpada, odnosno gospodarenje otpadom, od javnih tribina koje su u stvari bile su 4 velike za građanstvo, odnosno skoro nekih 180 javnih okupljanja je organizirano. Do kraja ove godine će sve sukladno projektu biti odrađene. Mjesni odbor i gradske četvrti, ono na što je projekt posebno dao pozornost, to su naši najmlađi. Ja to volim i naglasiti, ponoviti na neki način svima nama odraslima, staviti kao izazov. Djeca i mladi su poprilično, ja ću reći, podatni i osjetljivi na problem zaštite prirode. Kod nas odraslih to baš, ili kod većine nas odraslih to baš i nije tako, i imamo puno prostora ovoga za i nama će biti u biti najteže mijenjati navike, ali zato smo i išli u vrtiće, u škole, u svim vrtićima, u svim školama, svi učenici naših škola su u jednom trenutku ušli u ovoga proces ovog programa. Vjerujem da su naši gledatelji mogli vidjeti i videoklipove, odnosno videospotove vezane uz određene načine kako razdvajati otpad, kako ne stvarati otpad, kako kompostirati i kako upotrijebiti ponovo neke predmete. Znači, i to je onako jedan dosta vizualni pristup koji
Ja vjerujem da je bio i atraktivan i zanimljiv, a i edukativan i informativan. Isto tako, mi smo sa razine gradske tvrtke Čistoća, oni su u svojim aktivnostima promotivnim isto tako pokušavali na neki način osvijestiti što i kako. Tako da sam projekt, ja mislim da je ispunio onu svrhu edukacije i informiranja. Evo, treba biti realan, malo i samokritičan. Činjenica je da je u medijima, u javnosti, na društvenim mrežama bilo dosta ovoga, ja ću reći, komuniciran taj i program i sve. Na ovim obilascima po mjesnim odborima i gradskim četvrtima nije baš neki odaziv bio poprilično, mislim, mogao je biti veći, ajde, bit ću afirmativan, ali to samo govori upravo na tragu ovoga koliko u stvari moramo raditi na ovom polju i u stvari ukazuje da ovi neki problemi koji nam slijede su u stvari problemi s kojima se stvarno moramo ozbiljno pozabaviti. Valja ovdje napomenuti jednu bitnu stvar, a to je da mi već sad u gradu Karlovcu imamo jedan popriličan broj zelenih otoka gdje mi već sad možemo, bez obzira na kad će krenuti primjena uredbe u njenoj punini, razdvajati plastiku i papir, u konačnici i staklo i odjeću, odnosno tkaninu, tako da ovoga tu negdje već sad se neke stvari mogu odraditi. U tom kontekstu, recimo, tu bih izdvojio i internet stranicu, web stranicu projekta i aplikaciju mobilnu za koju vjerujem da će vrlo brzo postati jako zanimljiva jer preko nje će se moći dobiti sve informacije. Možete nam malo još o toj aplikaciji? Evo što aplikacija sama po sebi je u stvari vezana je uz jednu, uz rad u stvari gradske tvrtke Čistoća, govori o svim ovim segmentima projekta, znači kako ne stvarati otpad, znači koji se otpad može razdvajati, reciklirati, odnosno kompostirati, kako ponovno upotrijebiti neke materijale. Isto tako preko nje se mogu pronaći svi položaj svih zelenih otoka u gradu Karlovcu, znači samo preko Google Playa se to skine se aplikacija na Android i iPhone, odnosno tako da ovoga se može se ovoga to bez problema odraditi. Ona će sama po sebi, ja vjerujem, biti dosta atraktivna. Odrađeno je dosta radio emisija, televizijskih emisija. Tako da, evo, moj nekakav zaključak da je projekt Pametno odloži, bolji Karlovac složi, ispunio svoju svrhu. Ono što sam rekao i na početku, ovo nije kraj. Tek sad, u stvari, počinje pravi posao za sve nas. To ste više puta naglasili ovako na različitim tim događanjima vezano uz projekt. Čeka nas puno posla. Znači, podizanje svijesti, to je nekakva osnovna svrha. Aktivnosti su odrađene, znači informacije su doprle do velikog broja ljudi, svih generacija. Gdje smo mi ipak po tom pitanju svijesti? Znamo da tu ima puno prostora, ali imate li nekakvu procjenu? Pa ovako, ja se nekako nadam i želim, naravno, da je do većine naših, nas u Karlovcu, da je došla ta informacija da nam slijede neke nove aktivnosti i mijenjanje navika. Ali isto tako ne treba bježati ni od, ajde, nećemo se sad ovoga, nećemo uljepšavati stvarnost od problema. Neko bi rekao da su izazovi, možemo ih nazvati izazovima, ali ne treba bježati od problema. Naime, cijeli taj sustav kad zaživi i kad krene u svoju provedbu, mislim da ćemo tek tad svi osvijestiti veličinu problema. Nažalost, a mi moram priznati i reći da od početka se nismo postavili na način da ćemo represijom rješavati neke probleme. Mi smo se baš zato i postavili da ćemo ići edukacijom i informiranjem i zato ovaj projekt Pametno odloži, bolje Karlovac složi je po meni više nego dobar. Ali je činjenica da se tu otvaraju neki problemi gdje ćemo naravno u početku i što duže pokušavati igrati na svijest svih nas, ali ako to ne bude išlo, morat ćemo imati neke načine kako to rješavati. Ono što je definitivno kod nove uredbe, odnosno kod novog plana gospodarenja otpadom, posebno izazovno, to su više stambene zgrade. U obiteljskim kućama, na koncu i već sad, pogotovo recimo kod kompostiranja, već sad se ovoga događaju neke kvalitativne promjene. Kod više stambenih zgrada će to biti jako teško i ne samo u Karlovcu, u cijeloj Hrvatskoj.
Tu smo nekako pokušali tražiti zaista neka adekvatna rješenja i moram reći da je bilo posebno teško ovoga uskladiti sva ograničenja koja u biti više stambene zgrade nude, od toga da pokušali smo izbjeći da nam odjednom grad ne bude pun žutih, plavih, smeđih, zelenih kontejnera. Jel? Kad bi baš kod svake zgrade bio kako bi ljudi željeli da imaju pri ruci, ali onda bi to bilo... To za sobom nosi i ovaj estetski dio koji sigurno će se ovoga isto tako otvoriti kao problem, ali evo, recimo mogu evo već tu mogu reći da nam se pokazalo kao povratne informacije sa ovih javnih tribina, gdje ćemo mi sljedeće godine na nekih desetak lokacija pokušati izraditi jednoobrazne boksove koji bi na neki način, u kojima bi bili ti kontejneri, koji bi na neki način onako malo ipak zadržali estetski dio prostora. I to ćemo na desetak lokacija, dobro sam rekao, će to sljedeće godine biti od strane grada isfinancirano. S druge strane, valja imati isto tako na umu da će biootpad biti jako ovoga izazovan. I u ovom trenutku mi kao grad, odnosno ni naši građani, nemamo taj dio, pogotovo za više stambene zgrade, riješen. Inače, jako važno je ovdje imati na umu da smo mi cijeli koncept prije 2 godine kad smo krenuli, koncipirali na način da cijena za posljednjem korisniku, znači našim građanima, bude što manja, a da bi ona bila što manja, puno ovih infrastrukturnih stvari, od posuda, od kontejnera, od vozila i svega ostalog, je bila ideja i dalje nam je povući sredstva iz Ministarstva zaštite okoliša. I to je nešto što ne ovisi onda više toliko o vama, ako čekate, iz ministarstva neki natječaj, nešto. Je, to ne ovisi o nama i to kasni, znači to je definitivno kasni. Zato nemamo kante za biootpad koji još čekamo. Je, to je sad jedan veliki problem, ali zato smo onda opet išli biti i prema našim sugrađanima maksimalno otvoreni i korektni, da u ovom trenutku kad nemamo to već riješeno, da to onda u biti ne možemo ni naplaćivati. Ali generalno u ovom trenutku mi moramo biti svjesni da nemamo kompletno rješenje za biootpad u više stambenim zgradama. S obzirom da nama 2023. ja stvarno se nadam i sve ide prema tome, ekipa u županiji, odnosno u KODOS-u, Centar za gospodaranje otpadom, zaista radi dobar posao, ja vjerujem da će vrlo brzo početi radovi. Kad se KODOS na neki način stavi u funkciju, mislim da ćemo onda imati cijeli sustav zatvoren od onog trenutka kad stvorimo otpad, do trenutka kad s njim na neki način gospodarimo ekološki, da ćemo onda imati zatvoren i riješen cijeli sustav. U tom kontekstu će trebati stvarno puno strpljenja, ali i volje i motivacije svih nas. Naša ambicija je da ovu brojku od 50%, jeli, koju svi prizivaju razdvajanja u Republici Hrvatskoj, dostignemo vrlo brzo. Karlovac je po nekim istraživanjima Ministarstva zaštite okoliša tu negdje na nekih 25-30%, zavisi što se gleda, kako se gleda, ali mislim da tu negdje, mislim da je to jedan od onih stvari za budućnosti nas u gradu i na koncu ove djece koja su osvještena, jako je važno na neki način, pa upotrijebit ću taj izraz, i prisilit se da to ide što brže. E sad, umeđu vremenu, dakle, čekamo otvaranje Babine Gore, stavljanje u funkciju. Kada planirate onda zatvoriti Ilovac? Dakle, to je velika, velika priča za koju se ipak moramo svi nekako uključiti i angažirati. Evo, deponij Ilovac je jedan, nije jedan od rijetkih, ali u jednom trenutku je bio jedan od rijetkih. Ali za Karlovačku županiju znam da je jedan jedini deponij koji ima građevinsku dozvolu. I bivša gradska uprava je, sjećamo se onih prosvjeda na Baniji, kad je stvarno bilo neizdrživo dolje, odradila, moram to reći, odličan posao vezano uz sanaciju deponija Ilovac. Deponija Ilovac je i sad u jednoj fazi sanacije. Mi to radimo zajedno sa
Fondom za zaštitu okoliša. Evo, prije neki dan smo, mislim prije neki dan ima tome nekoliko mjeseci, smo riješili imovinsko-pravno cijeli taj deponij da možemo to zaista u jednom trenutku zatvoriti. Dobili smo u vlasništvo taj dio i naš je cilj, ono što stalno ponavljamo slikovito, da brdo više ne raste. To da brdo neće rasti ako mi ovamo budemo razdvajali i gospodarili otpadom. Ono što će vjerojatno u budućnosti biti vezano uz deponij Ilovac je reciklažno dvorište koje je dolje napravljeno. Mi imamo inače jedno reciklažno dvorište u Maloj Švarči koje je otvoreno prije mjesec dana. I ono što je nama sad u ovom trenutku isto tako zanimljivo, a to je puno više, to je više vezano uz tvrtku Čistoća, to je sortirnica. Jer ovaj razdvojeni otpad, pogotovo papir i plastika, unutar i papira i plastike postoje posebne frakcije koje se mogu zaista prodat, znači na njima i uprihodit nešto, a postoje one koje ne. Za to nam je bitna sortirnica. Tako da u ovom trenutku idemo prema tome da taj prostor dolje na Ilovcu stvarno ga u jednom trenutku, što se kaže, zapečatimo, jel? Da ga zatvorimo, da više dolje ne odlažemo otpad, ali da u ovom drugom dijelu i sortirnica i reciklažno dvorište rade punim kapacitetom. Ono što građane sigurno zanima, znamo da će doći do povećanja cijene zbog svih navedenih razloga i nove uredbe i svega što će zbog gospodarenja otpadom, odgovornije gospodarenja otpadom trebati. Hoće li ona biti tako značajno, visoka, to povećanje? Da. Pa ovako, ono što smo od početka stvarno ovoga pokušali zatvoriti u jednu smislenu cjelinu, to je s jedne strane usluga koju pružamo, nova pravila i u konačnici cijena svega toga. Definitivno, ono što je sad očito, s obzirom na sve obveze koje smo morali preuzeti, cijena će u jednom dijelu morat ići prema gore. Mi smo postavili rješenje na dvije razine. Jedna razina je vezana uz gradsku tvrtku Čistoća, koja je unutar sebe morala stvarno izmjeriti, ono što se kaže, izračunati koliko to sve skupa dođe, odnosno košta i koliko oni mogu sa svoje strane unutar tog sustava promjena biti što racionalniji. Ono što je isto, ajde, važno imati na umu kad govorimo o promjeni svijesti građana. Ovdje dolazimo do jednako važne stvari, a to je promjena svijesti komunalne tvrtke. Naime, komunalna tvrtka je do sada imala obvezu s kamionom doći do kontejnera, istrpat sadržaj i odvesti i odložiti. I treba biti realan, nije to baš sad neki poseban zahtjevan posao. U ovom, sad je potpuno druga stvar. Znači, sad nije samo pitanje odvesti i odložiti, nego je pitanje stvarno gospodarenja. U tom dijelu je, i moram reći da i ekipa sada u Čistoći, direktor Polić, stvarno nastoje racionalno sagledati cijelu tu priču, pogotovo u onom dijelu gdje će morati nabavljati nove kamione. U konačnici ovo razdvajanje samo po sebi zahtjeva, pogotovo danas, sutra kad bude sortirnica, zahtjeva jedan novi broj ljudi. Ali isto tako činjenica da neki postojeći ljudi sada više neće raditi posao koji su radili i prebacit će se na ove poslove. Tako da smo tu pokušali stvarno biti racionalni i to je ono što će se u biti mjeriti na mjesečnoj razini. S druge strane je bilo da mi pokušamo troškove infrastrukture novog sustava ipak smanjiti na način da privučemo te neke novce s nacionalne razine, odnosno iz EU sufinanciranja. Ne znam, već se sad zna da ćemo dobiti jedan dio kontejnera iz toga gdje grad i Čistoća neće to morati platiti. Kod kamiona je malo ovoga nejasna cijela ta priča i u trećem dijelu će se otvoriti ovaj dio cijene za naše sugrađane. Ono što je jako važno, možda je bitno sad, bitna promjena je da nema više plaćanja odvoza otpada po broju članova kućanstva. I to je dobra vijest za velike obitelji, oni koji imaju velik broj, a loša za one, pretpostavljam. Tako je.
Ono što sam ja već, komunicirao, mi smo se u biti, moram reći da evo, i ja sam na neki način tu stvarno se stavio ulogu potrošača koji gdje je jedna ili dvije osobe u stanu i već smo jednom i vraćali cjenik nazad, odnosno ja ga nisam kao gradonačelnik potpisao, premda to nije pitanje jedne osobe, evo će gradonačelnik potpisati ili neće, to je jedna šira priča o kojoj treba voditi brigu. I tu smo stvarno nastojali da taj udar na samačka kućanstva, odnosno obitelji sa jednom ili dvije osobe, koje su do sad bile u platnom razredu najniže, ne bude udar prevelik. E sad imate ovu logiku da onaj gdje je jedan ili dva, on manje i stvara. I tu moram ovdje reći, to smo u konačnici komunicirali sa razine svih načelnika, gradonačelnika i udruge gradova, čini mi se da je tu cijela ta uredba poprilično koliko vi morate tu uredbu slijediti? Mi uredbu moramo slijediti do kraja, znači, ali utjecati ne možemo gotovo ništa, jednostavno moramo provesti sve što je uredba propisala. Naša odluka će početkom siječnja ići u proceduru usvajanja. Ovdje moram čak naglasiti da sam i svjesno, ja ću to tako reći, u jednom trenutku stavili cijeli taj postupak sa strane, jer je u međuvremenu od naše prve odluke mijenjena uredba jednom, sad drugi put. Znači, cijeli taj sustav teško pušta korijenje, ima puno upitnika. Ono što je isto tako činjenica, ne možemo okretati glavu, jeli, od problema, odnosno bježati ga. Jednostavno, u jednom trenutku moramo se uhvatiti u koštac s tim. Evo, mogu to čak i reći da smo preko naše saborske zastupnice Marije Jelkovac išli prema ministarstvu sa određenim zahtjevima. Razgovarali smo, tako da ova uredba kakva je sad, vrlo su male mogućnosti da dođe do bilo kakvih promjena. Recimo, uredba sama po sebi će očito, što je dobro, ajde, ide na ruku gospodarstvu, velikim gospodarskim sustavima, jer njima u jednom trenutku smanjuje im cijenu, ali opet s druge strane nije prepoznala, kao što nije prepoznala samačka kućanstva, tako nije prepoznala ni manje obrtnike, odnosno poduzetnike. Cilj uredbe je meni jasan i zato je, čini mi se, ovako postavljena, stvarati što manje otpada. I to je sad onaj dio kod cijene, je li fiksni dio, varijabilni dio. Hoće li to biti značajno, taj varijabilni dio, ili je to... Pa varijabilni dio, znači varijabilni dio će se plaćati po odvozu, znači po broju odvoza. Svaka kanta, odnosno kontejner je čipiran i znači se koliko puta je ispražen, koliko puta ne, i prema tome cijena pomnožena sa litrama će u stvari označiti, jeli, kolika je cijena tog varijabilnog dijela. Tako da je s jedne strane cilj razdvajati, znači da taj miješani komunalni otpad, to se u biti naplaćuje. Što ima manje u toj kanti za miješani komunalni otpad, to će cijena biti manja. Znači, manje će biti odvoza i manje će se naplaćivati. Cilj je, znači, razdvojiti plastiku i papir. Ovaj bio otpad će biti sam po sebi, to sam već rekao, problem. Tako da je poprilično to sve skupa kompleksno. Mi ćemo nastaviti stvarno naše sugrađane informirati o svemu, dati im točne informacije. Kažem, maksimalno smo se postavili socijalno, osjetljivo, s jedne strane, s druge strane, sustav sam po sebi je kompleksan i nekako idemo za tim da ne možemo ni, kako bi reći, tvrtku čistoća ovoga, ni tvrtku čistoća ne možemo gurati u minus, jel? Moramo i taj dio, i o tom moramo voditi brigu. Tako da je izazovno sve skupa. Evo, čeka nas puno posla, kao što ste više puta naglasili, svjesni smo toga, ali evo, puno toga je odrađeno i vjerujem da građani su nekako, građani svih generacija, i mali i veliki, vidjeli neka rješenja kako mogu sami doprinijeti ne samo nižoj cijeni, nego i općenito nekakvom boljem i ljepšem okolišu. Pa evo, ja ću ovoga, ne bih htio zvučati sladunjavo, jel? Ali kad govorimo o prirodi, kad govorimo o okolišu, ja ću samo citirati onu staru izreku da smo to posudili od ljudi, od naše djece, tako da im na neki način red je to im i vratiti.
onako kako smo dobili. Mislim da će ovo zaista biti, ja govorim naravno o Karlovcu, ali govorim generalno o Hrvatskoj, jedan zaista zahtjevan postupak mijenjanja i svijesti i navika, ali i prilagodbe nekim novim zahtjevima. S jedne strane, s druge strane, meni se na neki način čini da imamo još uvijek priliku krenuti ovim putem uslijed edukacija i informacija. Znači, da ne bi doveli sebe u situaciju represije, da moramo represivno neke stvari raditi, nama to nije u interesu. I nekako bi volio da zaista si taj dio osvijestimo. Biće tu puno, ja sam već sad svjestan da će tu biti puno i pitanja. Ja očekujem i na koncu argumentiranu kritiku. Isto tako očekujem konstruktivne prijedloge u javnoj raspravi. Mislim da trebamo zaista što dublje ući u problem. Evo, recimo samo, pa evo, za kraj jedna crtica. Znači, već sad svi naši sugrađani imaju mogućnost odvoza glomaznog otpada jedan put onaj kontejner imaju mogućnost. Znači, to je ipak onaj jedan element odvajanja, razdvajanja, a nama je to bitno da se ne bi stvarali divlji deponiji. Veliki je strah i bojazan da će ova nova uredba na neki način generirati nove deponije, divlje deponije. Znači, zašto ovo govorim? Kad se bude zaista kritiziralo, argumentirano predlagalo, da se zaista pokuša uzeti što šira slika. Neće biti dobro, po meni. Ja sam to spreman reći, jer mislim da naši sugrađani to u konačnici i očekuju i imaju pravo. Neće biti dobro ako se i ovaj projekt koji je po meni, vjerujte mi, novi sustav gospodarenja otpada je jednako važan kao i akvatika. Vjerujte mi, za budućnost ovog grada. Neće biti dobro ako se to sve svede u kontekst političke borbe, političkog nekakvog nadmudrivanja. Od toga neće imati koristi, nitko. Ponajmanje mi koji živimo u gradu, ali dobro je raspravljati, dobro je razgovarati, dobro je ići sa i kritikama i sa prijedlozima, ali velim, idemo ući što dublje u problematiku. Gradonačelnik, evo, hvala vam za ovu priliku. Vjerujem da ćemo još puno o ovoj temi razgovarati kroz različite kanale. Puno uspjeha u radu i... Hvala vama i vjerujem da će još biti prigoda. Ja se moram i vama zahvaliti kao televiziji, kao televizijskoj kući. Mislim da ste, što se tiče i samog projekta, ali i svega, odradili isto tako vrlo dobar posao. Hvala lijepa. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Ostanite dalje uz naš program.